Pa, dobro večer svima. Za one koji ne znaju, prvi izvješće prema FIFA satelitom su išli sa malo nogometnog turnira pokojnog Čikote. Ja sam ovdje sudio 6-7 godina i to prijateljstvo tada traje. Ubalo je tu koji je igrao i koji je možda samo nije imao problema sa drugim sucima i imao. Evo, želim vam sve najbolje i nadamo se da će Dubrovnik i Široki Brijeg ostati dalje prijatelji. Hvala vam. Poštovane dame i gospode, sa nedjeljnim zadovoljstvom i ukazanom čašću sve vas najsrdačnije pozdravljam na početku tradicionalne plave noći nogometnog kluba Široki Brijeg. Svake godine pod okriljem ove donatorske gala svečanosti na jednom mjestu okupljamo naše sponzore, vjerne navijače Škripare i simpatizere kluba, te uvažene i drage prijatelje i drugih klubova i sredina. Kao prvo redu strastveni navijač nogometnog kluba Širokog Brijega, a onda i kao predsjednik upravnog odbora nogometnog kluba Široki Brijeg, na početku želim uputiti posebne pozdrave večeras ovdje nazočnim igračima i stručnom stožeru na čelu sa trenerom Ivicom Barbarićem. Među njima je vrlo jaka kohezija i neutežava želja za uspjehom. Na krilima toga zajedništva ostvarili su sjajne rezultate protekle polusezone i po tko zna koji put nas razveseli svojim rezultatima i izvedbama na terenu i na tome im iskreno čestitam. Njihovo drugo mjesto na tablici i simbioza koja vlada između igrača i navijača nisu prošli nezapaženi. I to ponajviše zahvaljujući jednom čovjeku, našem prijatelju i strastveno Širokom Briježanu, gospodinu Zlatanu Miji Jeliću. Koji je vrlo kratko roku okupio značajan broj sponzora i prijatelja koji istinski vole i žive za plave specave. Njegova podrška je podrška ljudi koji su ušli u novi upravni odbor kluba, jamac su svijetle budućnosti i Širokobriješkog ponosa koji ove godine proslavlja 75. rođendan. I upravo tim povodom mogu poručiti kako je nogometni klub Široki Brijeg uistinu jedan od najvećih simbola našeg grada. Ovaj klub ima bogatu povijest, uspješnu sadašnjost i uvjeren sam svijetlu budućnost. U njegove temelje ugrađene su brojne generacije igrača, trenera, djelatnika, rukovodstva i sponzora. I svi oni davali su obol njegovom rastu i uspjehu. Ipak na poseban način večeras ovdje želim spomenuti dvojicu prijatelja, pokojnog Mirka Grbešća i pokojnog Josipa Kožula, koji su davali i sebe i svoj novac u stvaranju ponosnog nogometnog kluba iz Širokog Brijega. Kluba koji za sebe ima 5 naslova prvaka Herceg-Bosne, 2 naslova prvaka Bosne i Hercegovine, 3 pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine i preko 50 europskih naslova. Kluba koji ima vrlo zapaženu školu nogometa i možda ponajbolju infrastrukturu države. Njihov entuzijazam kluba prema ne samo nogometnom klubu Široki Brijeg, nego i općenito širokobriješkom sportu, mogu nas svima biti putokaz kako možemo davati svoj doprinos društvenoj zajednici i kako osigurati i graditi nešto što ostavljamo našoj djeci i budućim naraštajima. Kao predsjednik upravnog odbora kluba mogu najaviti potpunu rekonstrukciju glavnog terena stadiona Picala u 2023. godini uz pomoć FIFA, grada Širokog Brijega, nogometnog saveza Bosne i Hercegovine i kluba nogometnog kluba Široki Brijeg. Vrijednost ukupnog projekta iznosi preko 1.300.000 eura. Stoga na kraju želim reći, nogometni klub Široki Brijeg mora biti iznad svih nas, pojedinci će doći i proći, ali nogometni klub Široki Brijeg mora imat će svijetlu budućnost. Uz još jednu zahvalu na vašem dolasku, želim vam ugodnu večer i druženje na ovom okupljanju velike širokobriješke plave obitelji u stihove jedne naše navijačke pjesme.
široki nas spaja, nek se zavode. Svako vam dobro. Dobro večer, dragi prijatelji, evo meni kao svojstvo domaćina, kao gradonačelnik koji je uistinu zadovoljstvo i ove godine ovdje pozdraviti vas sve radosne. Evo ovo je već tradicionalna naša večer i svakako da svi mi i svima vama hvala što ste se odazvali večeras u ovolikom broju i zato vam još jednom pozdravljam vas i kao ljude koji podupiru ovo sport i nogomet, a sad kako pozdravim našim nogometašima koji su nas u proteklom polusezoni u istinu prenijedili nam nekoliko dobrih utakmica i ja se nadam da će tako nastaviti i u proteklom dijelu. Svi ste mi ovdje jako bitni i važni, bez vas sport i nogomet ne bi mogao funkcionirati. I bavljenje sportom i nogometom je danas postalo zahtjevno, a danas su standardi postavljeni visoko i bez potpore svima vas ne bi imali ovakve uspjehe kao što smo imali u proteklom periodu. Nekad davno nogometni klub u ranim početcima sudjelovao je nekoj nižoj nižem stupu natjecanja i to je bilo puno jednostavnije i organizirati i voditi, ali danas sudjelujemo u ovoj državi u najvišem rangu i pa smo se desetak puta dotakli i evropskih natjecanja. Sve to zahtjeva i sredstava i ljudi bez kojih to ne bi moglo ići. Evo, spominjamo ću se učera su one ljudi koji su u novije doba, zadnjih 20 godina i 30 možda, u istinu puno dali i doprinos dali za razvoj sporta i svakako i nogometa. A evo i mi u institucijama trudimo se da pratimo te trendove i bili smo uvijek na dispoziciji i nogometu sportu i nogometu i podupirali smo koliko je se moglo, pa tako i u ove godine projektu obnove našeg travnjaka, ćemo značajno sudjelovati jer da ne bi propustili ono što nam nudi nogometni savez, moramo se potruditi da svoj dio ispoštujemo. Ja bih želio i kao gradonačelnik i kao građanin da širokog grada da i dalje se okupljamo oko nogometnog kluba i da ga podupiremo jer on treba nama, treba našoj mladeži jer znamo kako sam čuo i znam to već ja sam dugo u upravi. Preko 200 djece je u školi nogometa i to je ono što nas obvezuje da i dalje podupiremo naš nogometni klub. Evo, i ovu večer ćemo iskoristiti da se malo družimo i svakako smisao je donatorski, to ste vjerovatno svi ispoštivali, ćete ispoštivati da bi naš nogometni klub dalje lakše nastavio u natjecanju. Ja vam želim svako dobro, živjeli, hvala. Radostan sam što sam po treći put zaredom ovdje s vama, posebno jer sam veliki ljubitelj nogometa, sporta i pratim klub Široki Brijeg. A nedavno evo bio sam u Opatiji i zamijenili su me za igrača, bio sam u Dukserci. Kaže meni jedan, kad igrate s Leotarom, jeste na pripremama ovdje? Rekao, jesmo, jesmo. Klubu i novoj upravi želim puno sreće i još puno uspjeha i čestitam 75. godišnjicu, a sada ćemo se svi zajedno prekrstiti i zazvati Božji blagoslov.